Tehnologije budućnosti u industrijsko-obrtničkoj školi nisu ništa novo. Trenutno radim splajsanje optičkih niti, radim na uređaju Fujikura. Uređaj je jako skup, košta oko 60.000 kuna. Zanimanje je inovativno, tek je novo zanimanje i jako je zabavno spajanje optičkih niti, to jest svjetlosnih vlakana. Ovdje imamo zanimanje telekomunikacijski monter, imamo gdje obrazujemo montere optičkih instalacija. Ovaj dio tehnologije koju mi primjenjujemo, znači, tiče se optičkih vlakana. To je nešto relativno novo kod nas, što primjenjuje nekoliko godina, u svijetu se to primjenjuje duže. Korak s najnovijim tehnologijama drže i u sektoru automehaničarskog zanata. Danas se sve to mora pregledavati dijagnostičkim uređajima sa kojima smo mi opremljeni ovdje u našoj radionici. No danas jesu, pa učenici uče na klasičnim automobilima, no isto tako i na električnom, pa čak i solarnom. Sa kojim smo ove godine na, ne znam, nije šestom natjecanju solarnih vozila ostvarili, znači, najbolje mjesto u dizajnu, prvo mjesto, i treće mjesto u brzini, koje je vozila jedna naša vozačica i najbolji smo bili. Ja sam upisao auto električara, upisao sam zato što mi se sviđa ti elektrosmjerovi s autima. Gdje vidiš svoju budućnost? Pa ne znam, da radim, da imam svoju radnju negdje. Škola je zato dobar poligon, da. Kako bi ocijenio rad u ovoj školi? 10 čista. Dan škole i tjedan cjeloživotnog učenja bili su još jedna prilika za predstavljanje brojnih zanimanja i tehnoloških iskoraka ove srednje škole. Mi smo škola koja ima puno zanimanja, puno programa, puno sektora, a imamo i kadrove, stručne kadrove, znači profesore, inženjere, stručne učitelje, mentore koji to sve sa učenicima mogu odrađivati, i uvijek ono što kad mi volimo se da nam je bit da radimo na vlastitim projektima. Dakle, da učenici udružuju se određena zanimanja i na istom projektu rade. A slavio se danas i Dan učitelja. Po Facebook anketi omiljeni učitelj u ovoj školi je Josip Skoko. Povijest uopće nije dosadna, povijest je jako zanimljiv predmet, samo je pitanje kako ga predočimo učenicima, to jest kakav je naš pristup samom predmetu. Znači, uz hrpu današnjih pomagala, multimedijalnih sadržaja, povijest stvarno može biti jako, jako zanimljiva. Uz dobre profesore tu su i novi kurikulumi koji otvaraju šansu za stjecanje dodatnih znanja, daju prostora za kreativnost i gotovo sigurno radno mjesto učenicima po završetku škole. Mi smo razbili onu famu da naši učenici su slabijeg znanja, da nemaju interes i tako dalje. Međutim, kad im se da zadatak, konkretan zadatak, oni uistinu izgaraju i puno imaju kreativnosti, više nego što mi mislimo. Pokazala je to izložba učeničkih zanimanja. Za ovu našu 72. obljetnicu potrudili smo se pripremiti različite prezentacije od učeničkih zanimanja do različitih aktivnosti koje se provode u našoj školi, a tu je i nekoliko humanitarnih akcija. Svake godine napravimo nešto novo, ove godine smo izabrali jesen u industrijskoj školi. A slike ćete sada izraditi? Sad ću izraditi, da, imamo jedan printer koji to odmah radi. Uvijek je lijepo bilo dolaziti u školu, družiti se sa mladim ljudima. Evo, već vidim sad puno mladih profesora, ambijent se promijenio, sve se moderniziralo, puno novih stvari. Modernizirao se i sustav grijanja. Novu plinsku kotlovnicu koja će uz uštede i čuvati okoliš otvorili su predstavnici osnivača Brodsko-posavske županije. Evo ga. Evo, sad da vidimo šta ima tu unutra. I najavili novi veliki projekt u industrijsko-obrtničkoj školi. Uskoro će ovdje niknuti, uskoro, kada kažem, sada je u fazi izrade projektna dokumentacija, znači EDI centar, to je edukativno-demonstracijski inteligentni centar u kojem će biti zapravo ukomponirane apsolutno sve najnovije tehnologije u obnovljivim izvorima energije, gdje će naravno sve buduće generacije moći stjecati nova znanja, saznanja na tom području. Samim time kvaliteta obrazovanja, uvezanost gospodarstva i poslodavaca će biti na jednoj novoj razini.
jer nove tehnologije diktiraju i nova zanimanja. U ovoj su to školi na vrijeme prepoznali, pa uz postojeće najavljuju i nova dva, autodijagnostičar i serviser na električnim i hibridnim vozilima.